Odbor za međunarodne odnose Skupštine Crne Gore saslušat će ministra vanjskih i unutrašnjih poslova Igora Lukšića i Raška Konjevića zbog bosansko-hercegovačke inicijative koja razmatra da li će crnogorsku sutorenu da zatraži pred Međunarodnim sudom. Inicijativa o saslušanju ministra stigla je iz opozicije. Cijenim da je to tema od značaja i vjerujem da osim Ministarstva inostranih poslova vlade, cijenim također da bi Skupština trebala u dovoljnoj mjeri da bude upoznata sa svim onim što se događa. Ponavljam, o čemu jedino i isključivo smo saznali iz medija. Inicijativu su podržali i u vladajućoj strukturi. Podržavam ideju i inicijativu koju je podnio kolega Pajović. Mislim da je korisno i da je dobro i da je nužno da se što prije informišemo na odboru od predstavnika državnih organa koji su za to nadležni. Dok crnogorski državnici i poznavaoci prilika tvrde da je sutorina crnogorska i da će Crna Gora i Bosna ipak biti prve dvije zemlje bivše Jugoslavije koje će u dobrosusjedskom duhu potpisati ugovor o granici, iz Sarajeva stiže drugačija poruka. Crna Gora ima posjed, ali ima posjed, to se zove u nesavjesnoj vjeri ili nema ga u dobroj vjeri bona fide. To je posjed koji nikad nije htjela da vrati. Mi smo insistiranjem da se povrati pokazali da Crna Gora i time što nije htjela da uradi da je u nesavjesnom posjedu. Profesor istorije na američkom Yale-u Ivo Banac međutim tvrdi da je sutorina formalno pravno crnogorska i da je sada jedini način da se to ospori putem tužbe Međunarodnom sudu u Hagu, gdje takve granične rasprave jesu čest predmet arbitraže, ali bi bilo vrlo teško dobiti takav slučaj. On je istakao da je sa stanovišta unutrašnjih interesa Hrvatske to nešto čemu se ne bi trebalo radovati. Banac sa portala Analitika ističe da je za Hrvatsku mnogo bolje da ima granicu sa Crnom Gorom. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine, kako piše Pobjeda, još nema zajednički i usaglašen stav o pitanju sutorine, a kako je kazao predsjedavajući te institucije Mladen Ivanić, najviši izvršno-politički organ Bosne i Hercegovine još nije raspravljao o tom pitanju. Predsjednik Filip Vujanović ranije je zbog sutorine odložio potpisivanje ukaza o postavljanju ambasadora Crne Gore u Bosni i Hercegovini, nakon čega se pojavila informacija da predsjedništvo Bosne i Hercegovine razmišlja o povlačenju ambasadora iz Crne Gore.